Evo, dobar dan, Deno. Denis Bobeta je sa nama. Molim vas, možete li prokomentirati ovaj jutrašnji nemili događaj sa nezgodom u Bajagiću sa prevozom djece autobusa? Evo, upravo sam se vratio sa toga, sa lica nesreće, ali mogu na početku reći, na svu sreću izbjegnuta je i veća tragedija, jer je autobus prevozio školsku djecu jutros za u školu. Međutim, evo, vidjeli ste i sami da je na toj uzbrdici da se autobus zapalio prilikom gašenja, čak su otkazale kočnice i sletio je sa strane. Međutim, nije to problem samo sada, znači problem je dugogodišnji, roditelji su u strahu, naša djeca se voze u nesigurnim uvjetima, problem je odnosno previše stari autobusi, evo i ovaj, mislim, autobus, voze se djeca u autobusima od 20-30 godina, evo. Ali kako riješiti ovaj problem, ja smatram da je onaj koji im daje linije, znači država, odnosno županija je ta koja određuje linije za ovu školsku djecu i općenito linije, inače njima bilo to nerentabilno, da uvedu, znači da autobusi ne smiju biti stariji od 5, eventualno 7 godina. Jel? Mislim da je to jedno rješenje koje bi bilo optimalno i koje bi bilo najbolje za sve i da se i roditelji i djeca naša osjećaju sigurno da mogu doći do svojih destinacija, a ne da roditelji uvijek misle da im djeca. Evo, na svu sreću, vozač je bio priseban, prvo je zaustavio auto, iskrcao je djecu, na brzinu počeo je gasiti, u tom trenutku su te kočice, kako on zakočio autobus, nešto vjerojatno pregorilo, ali kažem vam, znači problem je dugogodišnji, svako malo se ovo dešava, ne krivi ni privatnog poduzetnika, međutim, evo, autoprevoz Sinj, odnosno promet Sinj je prije bio vlasništvo grada, znamo u kojim okolnostima je i došlo do preuzimanja u privatno vlasništvo i to je sve rezultira sve lošijom uslugom na ovom području.